Lijep pozdrav svima, hvala vam što ste došli na našu konferenciju za medije. Danas želimo, kolega Petrov i ja, progovoriti o zakonu o kojem smo raspravljali u Hrvatskom saboru. Neki kažu da smo raspravljali o zakonu o igrama na sreću. Mi to ne zovemo nikakve igre na sreću, mi to zovemo kockanje. I imamo priliku sada, zato imamo presicu, želimo posvijestiti još jednom hrvatskoj javnosti da imamo priliku napraviti jedan dobar zakon koji će zaustaviti raspadanje naših obitelji, naše mladosti i smanjiti broj patoloških kockara u Republici Hrvatskoj. I ako već imate priliku da obnovite kuću, onda je suludo da mijenjate stolariju, a zaboravite popraviti temelje, zaboravite napraviti krov. Ovo je prilika kada Hrvatska može pobjeći, maknuti se od interesnih lobija koji su moćni i može donijeti zakon koji će zaustaviti širenje ovisnosti o kocki u našem društvu. Ono što je kolega Petrov, i sad ću mu dati riječ, istaknuo je u raspravi u Hrvatskom saboru, kada pričamo o sveobuhvatnim pokazateljima težine ovisnosti o kocki, teži je jedino heroin. I ovo stvarno treba neprestano ponavljati, da teža ovisnost od kocke je jedino ovisnost o heroinu. Nadamo se, ministar Primorac ima u rukama škare i sukno kao je vladajući i nadamo se da ovaj zakon će biti uređen na pravi način, a za nas će on biti potpuno nekvalitetan, odnosno polovično rješenje, ako se ne makne 3700, gotovo 3700 kladomata iz ugostiteljskih objekata.